Dobro večer svima, dobrodošli i sretan Božić. Dobar vam večer, štovani posjetitelji ovdje u crkvi svetištu Majke Božje Trsatske. Radostan i blagoslovljen blagdan Isusovog rođenja. Buon Natale! Dobrodošli na 25. izdanje koncerta Božiće Juti, tradicionalnog koncerta Hrvatske glazbene unije, Primorsko-goranske županije, podružnice u Rijeci i Hrvatskog radija Radio Rijeke, koji nas upravo ovog trenutka prati u izravnom prijenosu i na našim radijskim valovima, naravno i diljem svijeta zahvaljujući internetskom prijenosu, pa eto pozdravljamo sve one koji nas ovog trenutka prate, a ne mogu biti s nama ovdje na Trsatu. Na koncertu koji se prvi put dogodio na, to uvijek kažemo, burovitom korzu 22. prosinca 1994. kad su glazbenici našeg kraja po prvi puta uputili božićnu čestitku pjesmom po kojoj ovaj koncert i nosi naziv Božiće Judi, autora Dražena Turine Šajeti. A drugoga dana Božića slavimo blagdan svetog Stjepana prvomučenika. A mi, glazbenici, toga dana volimo pjevati. Volimo pjevati pjesme o Božiću. Pjesme za Božić, pjesme za sve ljude dobre volje. Danas je i dan kada svi oni kojima je ime Stipan, Stjepan, Stefan, Krunoslav, Štefanija, Štefan i tako dalje. Negdje sam pronašla u dokumentaciji oko 70.000 građana Lijepe naše nosi ime Stefan, Štefan, Štefanija i tako dalje. Svi oni danas imaju imendan, pa i mi čestitamo imendan. Pridružujemo se. Dobar večer svi koji ste ovdje, dakle, na Trsatu. Još jedan put svim slušateljima Radio Rijeke. Večer koncerta koji smo počeli tradicionalnom hrvatskom božićnom Radujte se narodi u izvedbi ženske klape Luka i muške klape Vinčace iz Novog uz pratnju Aleksandra Valenčića na orguljama, a potom su nam svečanu mantinjadu izveli sopci udruge Sopaca otoka Krka, Klaudije Donato i Branko Brnić. No, prije no što najavimo sljedeću glazbenu izvedbu, interpretaciju, dozvolite da vam kažem da će vas večeras voditi kroz ovo 25. izdanje koncerta Božiće Judi, Ivica Vrkić i Jadranka Čubrić. Nastavimo sa tradicionalnom kastavskom božićnom pravom Tri kralja, Jahahu, prava Martina Majerle, orgulje Aleksandar Saša Valenčić, viola Francesco Squarcio. Три краля я.
Tina Majerlet, gospodin Sparča i Aleksandar Valenčić. Eto, dakle, 25. izdanje koncerta Božiće Judi, nakon Božića u Ciboni, ujedno i najstariji koncert božićnih pjesama u Hrvatskoj. No, sve je to ništa u odnosu na zbor koji nam upravo dolazi na pozornicu, koji će u veljači iduće godine proslaviti, ako sam dobro izračunao, 30 godina postojanja, gdje su se okupili 22. veljače 1984. riječki putokazi, koje ćemo u nastavku koncerta Božiće Judi čuti u izvedbi tradicionalnih hrvatskih narodnih božićnih pjesama, i to u a cappella izvedbama. Dakle, spavaj mali Božiću, u se vrijeme godišta i veseli se majko Božja, narodna hrvatska porijeklom iz Dalmacije. Putokazi. Spavaj neba kraljiću, poj, poj, poj.
Iz svetišta Majke Božje Trsatske pratimo 25. izdanje koncerta Božićije Judi. Pjevamo božićne domaće narodne strane. Evo nas još uvijek na našem domaćem primorskom terenu. Oni su ove godine ponovno bili najbolji i ponovno su najbolja muška klapa u Hrvata. Oni su ove godine osvojili treći zaredom zlatni omiški štit. Oni će dogodine obilježiti svoju 20. obljetnicu, jel tako? Oni su, dame i gospodo, štovani slušatelji programa Radio Rijeke, muška klapa Vinča C, Novi Vinodolski. A izvode stare napjeve, Zlatna grana od Orija, Hrvatska naroda, Obrada, Joško Čaleta i Dobra večer u Barba Sibeta, također Hrvatska narodna u Obradi Joška Čalete. Klapa Vinča C iz Novog Vinodolskog. Zlatna grana,
Sjajno je mušio Kalpivića C, a sad ćemo na pozornici ovdje u Svetištu Majke Božje Presadske i u programu Radio Rijeka u nastavku koncerta Božitje Judi u njegovom 25. izdanju ugostiti članice naše višestruko nagrađivane, hvaljene i uvijek rado slušane i gledane ženske klape Luka, koja su upravo objavile i album, božićni album Rodija se Bog i čovjek, a jedna od kompozicija sa ovog nosača zvuka je narodna hvarska u obradi Joška Čalete, kad se Isus Titić u Betlem porodi, a potom i dobro nam znani popularni božićni standard kojeg se sjećamo i u izvedbi Olivera Dragojevića, Bijeli Božić, autora Drage Britvića i Zdenka Runjića. Ženska klapa Luka.
Bijeli Božić u interpretaciji Klape Luka u sjećanje na jednog od najvećih glazbenika naših prostora, našeg hrvatske glazbene scene, Olivera Dragojevića. Hrvatski narod po broju pjesama jedan je od najbogatijih u Europi. Neke od njih korijenje vuku čak i u 17. stoljeću, u 18. ih ima nešto više, dakle adventskih i božićnih prelijepih pjesama koje se rado izvode u ovo vrijeme, jer Božić je vrijeme radosti, ljubavi, mira i dobrote. Evo sada dvije božićne, tradicionalne, narodne naravno, koje će izvesti dva vrlo osebujna interpreta koje vi vrlo volite, jako ih volite, možda ih niste baš slušali u ovim izvedbama, uz pratnju na orguljama Aleksandra Valenčića. Kirije eleison zapjevat će Duško Jeličić, naš Dule, i Svim na zemlji Tatija Budimčić.
Svoga, nego hvala.
Hvala lijepa HGU Brass Quintet, izvan nam je dva poznata svjetska božićna standarda, O Christmas Tree, O Tannenbaum i Jingle Bells, na 25. izdanju koncerta Božiće Judi u središtu Majke Božje Trsatske u Rijeci i izravno prijenos od Hrvatskog radija Radio Rijeke. Vratit ćemo se još malo na onaj prvi koncert, dakle 22. prosinca 1994. Tada je pjesma Na Badnju večer prvi put i bila izvedena uopće na tom koncertu, koji je naravno prodisao u bitno drugačijem ozračju na Vurovitom Korzu, no pjesma je ostala, rado je slušamo sve ove godine, uz ovu naravno naslovnu Božiće Judi, pa će nam je večeras izvesti Whiteheads, inače na glazbu Davora Tolje i stihove Alide Šarar. To je dakle bilo na prvom koncertu, a sada pjesma koju ćete čuti prvi puta od čovjeka koji prvi put i nastupa na koncertu Božiće Judi, inspiriran naravno ovim božićnim ozračjem, na tekst Ljerke Šemeš, kompoziciju Sanjam stare zime, izveće nas ugledni glazbenik, pjevač, producent, aranžer, skladatelj, što se nije bio u karijeri, gospodin Hrvoje Hegedušić. Bye.
Nekad prođe godina da te ne vidim, ima malo vremena i ne izlazim, to mi nije potrebno, dugo nismo zajedno, ne vraćam se u prošle dane. Često prođe dan i dva, da se ne sjetim, baš se dobro osjećam, kada ne mislim, onda sa svim slučajno, kola krenu nizbrdo, odvrtim film. Eto, tako su pjevali Whiteheadsi u 25. izdanju koncerta Božiće ljudi, koncerta kojeg večeras održavamo ovdje u Trsatskom svetištu. Nadam se da vam je svima lijepo i ugodno, da je ugodno i lijepo i onima koji su uz radio prijemnik, jer iz nekog razloga nisu mogli doći ovdje. Oni koji su jako daleko, naravno da nisu mogli stići do našeg lijepog Trsata i naših dragih domaćina Franjevaca. Mi smo još uvijek u dijelu programa gdje interpretiramo i pjevamo novoskladane pjesme, dakle autori su živući, inspirirani su vremenom Božića. Evo još jedne, ali od autora iz Italije, Giuseppe De Marzi,
On je inače poznat po zborskim skladbama, ali je napisao jednu vrlo lijepu božićnu note santa. Aranžmane potpisuju Alba i Leo, koji ćete i čuti u ovoj lijepoj talijanskoj božićnoj note santa. Eto, čuli smo jednu prekrasnu talijansku skladanu kompoziciju. Ono što slijedi u nastavku koncerta Božiće Judi su pjesme koje nam dolaze od strane autora koji su inspirirani Božićem. Takvih je jako puno, pogotovo u svijetu, pogotovo u Americi. To su božićni standardi koje ovih dana slušate sa svih strana na radijskim valovima, vjerujem, i koje često pratite iz ostalih izvora, a u nastavku koncerta će nam te standarde izvoditi najprije Tina Vukovi Trio Veljak, riječ je o pjesmama The Christmas Song i Sleigh Ride. Dakle, ima tu puno snijega, onoga čega obično za vrijeme Božića ili nema ili ima rijetko, pa ćemo sve to barem kroz tekstove i atmosferu ovih pjesama unijeti i u taj neki segment snježnog Božića. Nikolina Tomjanović će u pratnji Aleksandra Valenčića izvesti pjesmu Have Yourself a Merry Little Christmas, koju je prvenstveno izvodila Judy Garland, a poslije proslavio Frank Sinatra, dok će Mario Lipovšek također u pratnji Trija Veljak poručiti i to tri puta Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow, iako je to pjesma koja je nastala za vrijeme jednog
dalekog toplog ljeta 1945. Tina Vukov i Trio Veljak, dakle, u nastavku koncerta Božiće Judi uz božićnu pjesmu The Christmas Song i Stay Right.
yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your trouble will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. May the Yuletide.
Eto dokaza kako umjetnici imaju doista sjajnu inspiraciju kada je tema Božić. Sve su to lijepe, novoskladane, internacionalne pjesme koje rado volimo, slušamo, pjevušimo i idemo sada dalje. Tijekom ovih 25 godina mi pratimo koncert Božić je ljudi ovdje iz Trsatskog svetišta. Prošlo je nekoliko stotina glazbenika, sjajnih pjevačica i pjevača, profesionalaca i amatera. Izveli su na stotine najljepših hrvatskih i naših domaćih primorskih pjesama, a i onih nekih stranih. Publika je sve dobro primila, sve je lijepo pjevala, ali ima jedna pjesma koja je, mi se eto tako uvijek pitamo, tako rado primljena od naše publike, od naših slušatelja, i drago mi je da ćemo je večeras na ovom svečanom koncertu ponovno izvesti, i drago mi je da će to izvesti naš glazbeni kolega, vrhunski tenor opere HNK Ivana Plemenitog Zajca, koji je s nama i počeo daleke 1994. Ali ove godine, ne zato što on malo nešto stariji, nego jednostavno smo željeli podariti jednu novu svježinu, jednu novaj način pristupa toj pjesmi. Pa evo, poslušajte, riječ je o skladbi Oh Holy Night. Volje Grbac i Vivien Galeta. We could have
Hvala lijepo, moji Vrbac i Vibijan Galeta, sjajna izvedba Holy Night-a nakon Svete noći, Tiha noć, jer kako bi to bio uopće božićni koncert bez te pjesme, koja ove godine slavi jednu lijepu obljetnicu, 200 godina od prve izvedbe, 24. prosinca 1818. u Oberndorfu u blizini Salzburga. U tih 200 godina snimljeno je nekih 300 obrada, ali to onako otprilike, zapravo je teško i izbrojati. I pjesma je pod zaštitom UNESCO od 2011. kao zaštićena nematerijalna baština. Dakle, Tiha noć ili Stille Nacht, Heilige Nacht, Silent Night Franza Xavera Grubera i Josefa Mohra, koju ćemo večeras na 25. izdanju koncerta Božiće Judi čuti u jednoj posebnoj izvedbi za koju će se pobrinuti Francesco Squarcia i Laura Valenčić uz pratnju na orguljama Aleksandra Valenčića. Tiha noć!
Eto, pri kraju smo koncerta Božiće Judi, 25. izdanja koncerta kojim glazbenici Hrvatske glazbene unije Primorsko-goranske županije, podružnice u Rijeci, svake godine čestitaju Božić, upućuju svoju glazbenu božićnu čestitku od prosinca 94. svima vama koji ste eto večeras ovdje bili prisutni na koncertu i naravno u izravnom prijenosu slušatelji Hrvatskog radija Radio Rijeke. Da, i mi bilježimo 25. izdanje ovog lijepog, nama najdražeg koncerta u strukovnoj udruzi, ali bilježimo i 25. obljetnicu od kada je nastala pjesma naziva Božiće Judi, koju svi sigurno znate pjevati. Sigurna sam da ćete nam pomoći u izvedbi koja uskoro slijedi, no prije toga samo malo nekoliko rečenica o jednoj davno zaboravljenoj plavoj kazeti sa zlatnim slovima. Godina je bila 1940. Naravno. 94. Ispričavam se. Gle mene. Dobro je. Ova atmosfera raste od traga, neka je. Dakle, Šajeta je skupio ekipu, napisao jednu krasnu pjesmu, tekstove, glazbu i eto tako snimili su kao Šajeta Capradoro, Šajeta i kompanija. Kasnije je nastao bend Capradoro. Snimljeno je na kazeti da bi se potom to dalo Elvisu Staniću koji je prearanžirao pjesmu i pjesma je naravno dobila ovo izdanje koje vi danas svi znate, svi mi znate pjesmu, pjevaju zborovi, klape, umirovljenička društva, mladi, stari, djeca, vrtići, zapravo svi, pa zato i večeras pjevajte vi i plješćite autoru teksta i glazbe Draženu Turini Šajetu. Čestitke za prvi 25 let pjesme. Božiće Judi, dakle, je pjesma koja se prvi puta zavrtila na valovima Radio Rijeke, daleke 94. A od tada se i nije prestala svirati, ni izvoditi, naravno, svaki put i na ovom koncertu. Da, i svake godine drugačije na ovom koncertu, pa će to tako biti i večeras. Dakle, Duško Jeličić, Dule, Mario Lipovšek, Batifjaka, i Trio Veljak, i Saša Valenđić, i vi, draga publiko, ovdje u svetištu Majke Bože na Trsatu, kao prateći vokali Božiće Judi za 25. izdanje koncerta i za njegovih prvih 25 godina. Još kod otroka mat me je navadila storiju o tri kraji, kako za zvezdom su hodili i regali su nosili za Mićega Isusića. Pobirali smo mahovinu, derali smo jaslice, Betlehem i štalinice. Nona je krošu istorila, nebo ja se im pozabila, radujte se narodi. Božić je Judi, Božić je Judi, Božić je Isusice novi. Poštalice na slavice, na slavice, kultravice ne. Božić je Judi, Božić je Judi, Božić je Isusice rovi. Maštalice na slavice, mulkravice nebeski, kraj se je rovi. Neka jednu noć bude mir, neka to ti zamuče, neka puški procvatu, neka Božja ljubav bude tu. I kad god vas reku ja sam šal i pun kapelice pa sal, znal sam tu je nono stal kega nisam ja poznal. A što se gre kad se rodi, a što se gre kad se umre, tu su svi dobre voji, tu su brati i sestre. Thank you.
stalice.